izravno iz Vatikana. Papa s nama. Napuštenih krikova, grubih pogleda, otrovanih dodira, na izvor vode idemo. Pred tvoj lik stupamo, šutimo, suzama natopljena, bjelina nevina, lica majčina. Krvava ruka, srce što trga, dariva, radosno dariva. Gospodjo naša, izmoli mir, mir našim ulicama, prvim susjedima. Gospod, suzama svojim operi prašinu rata sa dlanova, odnesi osvetu iz planova, ugasi žar uništavanja. Poštovani gledatelji Laudato televizije, hvala Isus i Marija, dobar dan, dobrodošli u izravan prijenos opće audijencije s Trga Svetoga Petra u Vatikanu. Zadovoljstvo mi je da u studiju možemo pozdraviti našeg novog stručnog suradnika, to je Don Mihovili Kurkut, povjerenik za pastoral mladih i zvanja Hrvatske salezijanske provincije, između ostalog. Hvala Isus i Marija i hvala vam lijepa što ste došli. Vazda Isus i dobrodošli. Dobrodošli. Evo, zapravo opća audijencija uvijek izgleda prilično isto. Za početak se čita biblijsko čitanje, nakon toga je prijevod na raznim jezicima, a potom papina kateheza. No ovih dana je u središtu pozornosti opća sinoda o pitanjima obitelji, o pitanjima pastorala, o obitelji. Koji je nekako vaš općenit stav po pitanju svega ovoga što se događa ovih dana i po pitanju disanja vjernika? Pa istina da ima jako puno priča. Nažalost, mi se često hranimo od polinformacija. Nažalost, hrvatski mediji ne prenose to baš najvjernije, a onda često u to stavljamo ljudski mentalitet. Zbog toga smo dosta izgubljeni, jer smo podijeljeni među lijevih i desnih, konzervativnih i liberalnih, a zapravo to nije disanje crkve. I mislim da je Papa Franjo to dobro objasnio na samom početku sinode. Je li ovo jedan hod zajedno crkve? Ako mi gledamo povijest, znamo da povijest se na sinodama i koncilima događalo svega i svačega. Ovo je ništa. Ma, koji bi vjernik trebao zauzeti stav po pitanju ove sinode i svega što se događa i svega što čita, odnosno što konzumira pomoću preko medija? Pa vjernik bi trebao staviti onaj vjernički stav. To znači da sve ovo gleda u vjeri i s vjerom. To znači kroz molitvu, kroz aktivno sudjelovanje, pa i racionalno, svojih stavova, dojmova i tako dalje. Znači svatko može reći slobodno i otvoreno, ali zajedno sa crkvom. To znači i s papom i sa cijelom crkvom, u zajedništvu sa pastirima i sa općom crkvom. Možda preporučiti neke medije koje bi bilo dobro konzumirati, Radio Vatikan, koji je onako... Pa tko poznaje jezike, puno je lakše, jeli? Pogotovo englesko govorno područje i italijansko govorno područje. Ali u Hrvatskoj ja pratim recimo bitno.net koji je dosta vjeran i zanimljiv u tim svojim i stavovima. Jeli? Sasvim sigurno i Laudato.hr, ali i Radio Vatikan ima hrvatsku stranicu, dakle i onda se može naći relevantni podaci. Vjernik bi trebao imati odgovornost prema sadržaju koji konzumira. Na kraju krajeva, vjerojatno i njemu postavljaju neka pitanja, pa onda treba imati jasan stav o onome što se događa. Naravno, treba se informirati, treba tražiti, ne može sjesti i na prvu. Jeli? Mi ponekad smo malo previše lijeni i ne upuštamo se malo u dublje potrage i uzimamo ono što nam je na koži. Jeli? Opća audijencija na Trgu Svetoga Petra u Vatikanu započinje znakom križa.
poziva se na mir i sabrnost, kako bismo mogli čuti i riječi iz Biblije. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir s vama. I s Duhom Tvojim. Dal Vangelo secondo Matteo. In quel tempo Gesù disse: guai al mondo per gli scandali. È inevitabile che vengano scandali. U to vrijeme reče Isus: jao svijetu sablazni. Neizbježivo dolaze sablazni. Ali jao čovjeku po kome dolazi sablazan. Pa ako te ruka ili noga sablažnjava, odsjeci je i baci od sebe. Bolje ti je ući u život kljastu ili hromu, nego s obje noge ili s obje ruke biti bačen u oganj vječni. Pazite da ne prezrete ni jednoga od ovih najmanjih, jer kažem vam, anđeli njihovi na nebu uvijek gledaju lice Oca mojega koji je na nebesima. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Čuli smo, Don Mihovelje, tekst iz Mateova evanđelja. Ono što vjernicima često puta nije jasno, što Isus točno misli kada spominje sablazan? Što je to sablazan? Pa sablazan, ili kako piše u latinskom verziji, skandal, je nešto što mijenja, skandalizira dubinu u duši. Jeli? Znači nešto što je nešto duboko, znači nešto što nije površno, jeli? Nešto što me udaljuje od moje slike prema Gospodinu i prema samome svijetu. Ovdje u ovom slučaju napose se upućuje prema djeci, znači prema malenima, onim najnezaštićenijima, onima koji su najbliži Bogu i Božoj ljubavi. Zbog toga jao se onomu, ovdje Isus koristi jako tvrd i jako čvrst stav, prema komu dolazi do skandala. Znači bolje da ga nema. U jednoj drugoj verziji kaže bolje mi bilo da mlinski kamen mu bude oko vrata da se baci u more, nego da skandalizira jednog od malog. A ovaj dio što smo čuli, mi smo nedavno to slušali u liturgiji nedjeljnoj, znači kada kaže ako ti oko skandalizira, izvadi ga, ako ti ruka skandalizira, režije. Na neki način Isus želi reći da je bolje da užemo, ruke imamo dvije, oči imamo dvije, jeli? Bolje polovični biti u našoj tjelesnosti nego izgubiti sve, jeli? Dušu, srce, život cijeli. Ali ljudi često puta znaju predoslovno shvatiti evanđelje, pa uistinu ako te ruka sablažnjava odsjeci, no Isus to tako nije mislio. Jedan crkveni čovjek u prošlosti je to napravio i zbog toga je pod navnicima nikad nije postao svet, iako je živio sveto i to je radio u jednom porivu svetosti. Ne, Bog od nas ne očekuje da ćemo mi sebe fizički kažnjavati, nego jednostavno preko ove slike nam želi reći radikalno koliko je to bitno. Znači čak i moje fizičko zdravlje je manje važno prema spasu cijelog života. Kada Isus govori o toj sablazni, mi često puta mislimo da je riječ o nekim velikim stvarima, da kako govori se tu i o velikim stvarima, ali ljudi u nas gledaju, znaju da živimo sakramentalni život, znaju da su vjernici i preko nas oni zapravo gledaju lice crkve i lice Krista. Zato je to sablazan ako mi iznevjerimo tu sliku. Naravno, tu je ponajviše zadaća odraslih, jeli? Odraslih, pogotovo onih osoba koje imaju prvu zadaću dati onu tajnu života. Kao što je Papa govorio u prošloj audijenciji, kad je rekao da je već najveća zadaća baš obitelji i duha obiteljskog da prenaša ljubav. Jer u stvari ljubav je sam je Bog. Sve ono što mi govorimo o nekim nadama, čežnjama, odgoju i tako dalje, sve se može sažeti u tu riječ ljubav. I naravno kada jedan roditelj, otac ili majka, kad je nastavnik, kad je jedan svećenik, iznevjeri tu ljubav, to čisto Božje, to je taj skandal. To je baš ono suprotno zašto je netko pozvan. A djeca su otvorena prema odraslomu, jer imaju jedno povjerenje. Kad ti gledaš malo dijete, ono očima te gleda i on te očima jede. Ima povjerenje prema tebi.
Nevjerojatno je zapravo koliko su djeca čista i koliko su bliza Bogu. To, taj duh u njima je još neokaljan i on prepozna i ovu duhovnu stvarnost koju smo mi odrasli možda onečišćeni grijehom, više ne vidimo tako jasno. I zapravo bi roditelji i njegova najbliža okolina trebala poticati to u djetetu, da od malih nogu ima povezanost s Gospodinom. Na neki način, pa bilo tko je imao kontakta sa djecom, u stvari od njih može jako puno naučiti. I zaista kad Isus u evanđelju uzme dijete i stavi ga u sredinu, nakon što su učenici tjerali djecu, jer u konceptu židovske kulture, pa i naše isto donedavno, djeca kad su odrasli prisutni trebali su se maknuti. Ja se sjećam kad sam bio mlađi, kad bi dolazili gosti u kuću, mi bi trebali sjesti sa strane i biti mirni, što za djecu je gotovo nemoguće. Jeli? Tako da djeca su bila ona koja su smetala. Jeli? Isus uzima dijete i stavlja ga u centar i kaže, ako ne postanete kao on, u čemu je stvar? Biti u tomu da je ta otvorenost, povjerenje. Često, dok sam bio župnik, rekao bih vjernicima kad došli na krštenje, da od djece možemo naučiti, dijete ne zna matematiku, ne zna koji je predsjednik Republike, ali zna jednu stvar, više od svega, zna koga voli. I on to, dijete kada, jučer sam bio kod svog nečaka, maloga, i kaže moja sestra, kada sam ja nemirna, on osjeti. On zna. Evo, dijete percepira srce, čuje, osjeti, zna. I to je dar Boži. Vi ste Salezijanac, vaša je posebna karizma, djeca i mladi. Don Bosco je uistinu puno toga ostavio po pitanju rada i pastorala s djecom. Ono što se meni posebno sviđa kod vas je što stvarno njegujete pastoral od najmanjih nogu, pa onda ta djeca poslije ostaju u pastoralu i postaju animatori. Od malih nogu su uključeni u život i rad crkve. Pa možda bi se moglo dovezati ono što je govorio papa u prošloj audijenciji, znači obiteljski duh. Jeli, obiteljski duh je taj koji prolazi baš od obitelji. Jeli. I zbog toga cijeli pogled na svijet, cijeli iskustvo obitelji, ljubavi, vrijednosti Boga prolazi kroz obitelj. Ivan Bosco kad je bio mali imao jednu ranu u svom djetinjstvu. On je izgubio jako brzo oca. Ali ta rana se pretvorila u jedan dar. On je cijeloga života tražio nekoga da mu bude otac, odnosno cijeloga života je tražio da bude otac onima koji nisu imali oca. I zbog toga on je otac, prijatelj i učitelj mladeži, kao što rekao Ivan Pavao II za njega. Kada bi nas Don Bosco, danas nas roditelje, mogao poučiti ovdje na zemlji među nama, što bi možda bila jedna od prvih stvari koje bi nam poručio? Odgoju djece. Biti prisutni. Biti prisutni među njima, s njima zajedno hoditi. Evo, to je baš ona riječ sinoda. Zajedno hići. I ljubav pored svega. Znači, ljubiti. Nikad se ne morate ljubiti. Don Bosco kaže da nije dovoljno da su mladi ljubljeni, nego trebaju vidjeti ljubav. Ljubav treba biti vidljiva, konkretna. To mi se čini ovako malo papa Franjina. Sviđa mi se što ste spomenuli da djeca osjećaju nemir. Zapravo nije samo važno što radimo s djecom, nego i kako se mi sami osjećamo. To je još jedna težina one roditeljske zadaće, da moramo puno više paziti i na zdravlje svoje duše kako bismo i ono što se ne izgovori i ono što se ne vidi mogli prenijeti na svoju djecu onako kako ona to zaslužuju. Tko god ima kontakta s djecom to zna. Djeca su spužve. Oni piju. Kada u kući se psuje, dijete to čuje. Kada u kući je nemir, dijete to čuje i nosi na svoje duši. Kao što se nama događa da neke stvari utječu na nas, iako mi toga nismo svjesni, iako oni to nisu toga svjesni, to ostavlja traga. Zbog toga taj odgoj zaista ima veliku, veliku važnost. Ali opet s druge strane postoji jedan čuvar duše, a to je Bog, koji na poseban način djeluje i prisutan u nama. Zbog toga i naš odgoj i naša priča nije toliko determinirana da ako je tako, to je katastrofa. Jeli? Kao što kaže Sveto pismo, anđeli Božji. Mm-hmm. Vratit ćemo se i na to. Čitanja su na Trgu Svetoga Petra završena na raznim jezicima. Sada očekujemo s nestrpljenjem što će nam Papa poručiti u današnjoj katehezi. Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Draga braće i sestre, dobar dan. Oggi, come le previsioni del tempo erano danas un po' insicure, vrijeme je malo nesigurno, rekli su da će padati kiša. Questa udienza si fa contemporaneamente in due posti. Udienza je na dva mjesta u isto vrijeme. Ovdje, na trgu. 700 malati nell'aula Paolo VI che seguono i 700 bolesnika u dvorani Pavla VI koji gledaju to na televiziji. Zajedno smo. Pozdravljamo i njih s jednim pljeskom. Parola di Gesù. Riječ Isusova je jaka danas. Guai per al mondo per gli scandali. Jao svijetu zbog sablazni. Isus je realist. E dice è inevitabile che vengano scandali. Nemoguće da nema skandala. Ma guai all'uomo a causa del quale viene lo scandalo. Ali jao čovjeku zbog kojega se dogodi sablazan. Io vorrei prima di iniziare la catechesi. Želio bih prije nego što počne kateheza. In nome della Chiesa. U ime crkve. Chiedervi perdono. Zamoliti oprost. Per gli scandali. Zbog sablazni. Che in questi ultimi tempi sono caduti sia. Koji ovih zadnjih vremena su se dogodili bilo u Rimu. In Vaticano. Bilo u Vatikanu. Vi chiedo perdono. Ja vas molim za oprost. Oggi rifletteremo su un argomento molto importante. Danas ćemo razmišljati o jednoj vrlo važnoj temi. Le promesse. O obećanjima che facciamo ai bambini. Koja dajemo djeci. Non parlo tanto delle promesse che facciamo qua. Ne govorim toliko o obećanjima koje dajemo tu i tamo. Per farli contenti, per farli stare buoni. Kako bi ih raspoložili. Magari con qualche innocente trucchetto. Ili kako bi ih potaknuli da budu dobri. Možda s nekim nevinim trikom. Per date neki bombon. Impegnarsi nella scuola o per dissuaderli. Kako bi ih privolili da se uključe u nastavu ili da ih odvratite od nekog hira. Govorimo o najvažnijim obećanjima. Più importanti. Decisive. Onim odlučujućima za njihova životna očekivanja, nei confronti della vita, za njihovo povjerenje prema ljudima, loro fiducia nei confronti, kao i za njihovu sposobnost da Božje ime shvate kao blagoslov. Di concepire il nome di Dio come una benedizione. Sono promesse che noi facciamo loro. To su obećanja koje mi činimo. Noi adulti njima. Siamo pronti a parlare dei bambini come di una promessa della vita. Spremni smo govoriti o djeci tutti kao diciamo, i bambini o jednom sono una promessa životnom obećanju. Djeca e su siamo anche facili budućnost. A commuoverci dicendo ai giovani che sono il nostro futuro. I lako se ganemo također govoreći mladima da su naša budućnost. Se siamo altrettanto seri. Ali pitam se ponekad jesmo li toliko ozbiljni s obzirom na njihovu budućnost? Jesmo li jednako tako ozbiljni? Jedno pitanje koje bi trebalo često sebi činiti, koliko smo vjerni obećanjima koje dajemo djeci, čineći da uđu u naš svijet. Oni dolaze na svijet. Što im obećajemo? Accoglienza e cura. Prihvaćanje i njega. E attenzione. Bliskost i pažnja. Fiducia e speranza i nada. Sono altrettante promesse. Isto su tako važna obećanja. Che si possono riassumere. Koja se sva mogu sažeti u samo jedno obećanje. Amore. Ljubav. Cioè l'amore che si esprime nell'accoglienza. Mi obećamo ljubav. Nella vicinanza, nell'attenzione. Koja se nella fiducia, la speranza. Pokazuje u bliskosti, pažnji, njegi.
povjerenju i nadi. Ali najvažnije obećanje je ljubav. Ovo je najispravniji način da se prihvati ljudsko stvorenje koje dolazi na svijet. I svi to činimo, čak i prije nego što smo toga svjesni. To mi se jako sviđa. Kad vidim očeve i majke, kad dođem kod vas, da mi daju jedno dijete, malo. Koliko vremena ima, koliko godina ima? 3 tjedna, 4 tjedna. E cerco che il Signore la benedica. Questo si chiama amore anche. Želim da ga Gospodin blagoslovi i to se zove ljubav. La promessa, l'amore è la promessa che l'uomo e la donna fanno. Ljubav je obećanje koje muž i žena daje svakom djetetu. Od trenutka kad je začeto, već u mislima. I bambini vengono al mondo, djeca dolaze na svijet i očekuju potvrdu tog obećanja. Očekuju ga u potpunosti, s povjerenjem, nezaštićeni. In tutti le etnie, dosta ih gledati u svim etničkim skupinama, u svim kulturama i uvjetima života. Kad se dogodi suprotno, djeca su povrijeđena nepodnošljivim skandalom. Utoliko teže, ukoliko nemaju načina to shvatiti. Ne mogu to shvatiti. Što se događa? Bog od prvog trenutka bdije nad ovim obećanjem. Sjetite se što je rekao Isus. Anđeli djece odražavaju Božji pogled i Bog djecu nikada ne gubi iz vida. Jao onima koji iznevjere njihovo povjerenje. Jao njima. Njihovo potpuno povjerenje u naše obećanje obvezuje nas od prvog trenutka i sudi nas. A ja bih dodao još jednu stvar, uz poštovanje prema svima, ali s mnogo slobode. Njihovo spontano povjerenje u Boga nikada ne bi smjelo biti povrijeđeno. Pogotovo kad se to dogodi zbog određene pretpostavke, više ili manje nesvjesne, da smo na njegovom mjestu. Nježan i tajanstven odnos između Boga i dječje duše ne bi se nikada smio povrijediti. To je jedan realni odnos koji Bog želi i pazi na njega. Bambino è pronto fin dalla nascita per sentirsi amato da Dio. Dijete je od rođenja sposobno i spremno osjetiti Božju ljubav. Nije još u mogućnosti osjetiti da je ljubljeno zbog samog sebe. A dijete već osjeća da postoji Bog koji vole djecu. Djeca, tek rođena, započinju primati na dar uz hranu i skrb potvrdu duhovnih kvaliteta ljubavi. Djela ljubavi sad prolaze kroz dar nadijevanja s osobnog imena, podjele jezika, namjernih pogleda i sjaja osmijeha. Tako djeca uče da ljepota veze među ljudima cilja na našu dušu, traži našu slobodu, prihvaća različitost drugoga, priznaje ga i poštuje kao sugovornika. Drugo čudo i drugo obećanje. Mi, tata i mama, ti se dajemo i tako kako bismo te darovali tebi samoj. A ovo je ljubav. Donositi iskru Božje ljubavi.
vi očevi, majke, voi avete questa scintilla di vi imate tu iskru Božje ljubavi. Date ai bambini. Što dajete djeci? Voi siete strumento dell'amore di Dio. Vi ste instrument Božje ljubavi. Bello. I to je lijepo, jako lijepo. Solo se guardiamo i bambini con gli occhi di Gesù. Samo ako gledamo djecu Isusovim očima, in che senso? Možemo istinski razumjeti u kojem smislu branči obitelj, štitimo čovečanstvo. Il punto di vista dei bambini è il punto di vista del figlio di Dio. Dječje gledište i gledanje je gledište Sina Božjega. Sama crkva u krštenju djeci daje velika obećanja kojima obvezuje i roditelje i kršćansku zajednicu. La Santa Madre di Gesù, sveta Isusova majka, po kojoj je Sin Božji došao k nama, voljen i rođen kao dijete, čini da crkva slijedi put njezinog majčinstva i vjere. I sveti Josip, čovjek pravedan, koji je prihvatio i zaštitio obećanje Božje i Božji blagoslov, nek nas učini dostojnima ugostiti Isusa u svakom djetetu kojega Bog šalje na zemlju. Hvala vam. Prekrasno je stvarno papa govorio nekako kao da je i sam otac, a on to i jest otac svih nas vjernika Katoličke crkve. Voljela bi, Don Mihovele, da se osvrnemo na ovaj prvi dio papinog govora kada je se ispričao za sve skandale koji možda, odnosno za sve sablazni koji možda potiču iz Katoličke crkve. Između ostalog, ima tu puno stvari, ali između ostalog sasvim sigurno je mislio i na ovo pismo 13-orice kardinala koje je uzburkalo, naravno i mediji su tu odigrali svoju ulogu. Nisam siguran da se na tomu obraćao, nego više na nešto se događa trenutno u Rimskoj crkvi. Mm-hmm. Naime, u Karmeličana, u jednoj župi, blizu njihove kurije, dogodio se jedan homoseksualni skandal, gdje se i zajednica podijelila, gdje su promijenjeni sva braća koja su bila u toj župnoj zajednici i gdje je to sve išlo u novine u Italiji. I zbog toga je pod udarom Rimska crkva pa i sam papa. A možda se odnosi na ono što je uoči same sinode se dogodilo kad je onaj poznati teolog objavio svoju homoseksualnu sklonost i život. Pa možda je i to bio jedan od stvari zbog čega baš shodno ono što će slijediti samo čitanje o skandalu, kaže evo kada mi crkva smo skandalizirali, skandaliziramo. Ja molim za oprost, tako jako, tako snažno je rekao. Često se proziva Katolička crkva da zataškava i pedofilske i homoseksualne skandale. Međutim, čini mi se, pa posebno i po papi Franji, da je papa dosta otvoren. Dakle, priznaće ono što nije dobro, ali na kraju krajeva Katolička crkva vodi Duh Sveti, ali u Katoličkoj crkvi su ljudi koji su grešni, koji su slabi. Naravno, mi to teološki i racionalno razumijemo u smislu da se kaže uvijek da smo i sveta i grešna, jeli? Sveta po Bogu, a grešna po ljudima. Ali mislim da ne možemo se sakriti samo iza jednog lijepe misli i činjenice, nego trebamo biti stvarno otvoreni, iskreni, direktni i jasni. Zbog toga crkva ovih zadnjih godina, zadnjih 15 godina, pa već od Ivana Pavla II. Nadalje, je napravila jedan hod u tom pravcu. I Benedikt XVI. Je bio jako, jako jasan u tom pravcu. Trebalo je malo vremena da se suočimo sami s time. I Katolička crkva je bila jako napadnuta i možda napadnuta od svih najviše. Iako statistike koje su proveli u Americi su pokazali da u stvari Katolička crkva nije uopće među najprisutnijima, ali najviše se napadalo našu zajednicu. Ali tu nije činjenica da se moramo sada braniti, nismo mi više nego koje manje. Mada je samo jedan svećenik počinio takve zločine, to jednostavno je grijeh koji viče prema Bogu, jer baš ono skandal, baš pravi skandal.
I zapravo se najviše ljudi sablažnjavaju kad takve stvari dolaze iz institucije u koje imaju povjerenja, iz institucije koje povezuju sa slikom Boga. Međutim, činjenica je, i to je čovjeku koji živi duhovni život potpuno jasno, da onaj koji je vruć za Gospodina će najviše biti napadan. Odnosno, u samostanima, u svećeničkim domovima je uvijek najprisutniji taj duhovni boj. I Sotona se jako bori, jer zna ako pridobije svećenika ili redovnika ili redovnicu na grijeh, da će tako puno više sablazniti ljudi, puno više ljudi na neki način odvojiti od Boga. Don Bosco ima tu jednu zanimljivu izreku. Kaže da svećenik ne ide sam u raj. Ide zajedno sa svojim vjernicima koje je spasio i ne ide sam u pakao. Ide s onima koje je izgubio poradi njegovog djelovanja. Da, to je toliko povezano i zbog toga crkva se postavlja sada jako radikalno u tom smislu. Baš onog reži. Znači, ako nešto skandalizira, reži. I zbog toga postoji jedan, tu Papa Franjo isto jasno u zadnjim interventima rekao, da postoji jedna napast da se sakrijemo iza formalnog, liturgijskog, normativnog, ono što se vidi. Je li kao što je ono dovoljno se zakopčati do kraja i biti savršeni u vanštini, to je ono što je današnje evanđelje, baš današnje evanđelje kaže, ja o vama farizeji, je li? Zato što izvana ste blistavi, a iznutra takvi jeste. Je li? I tu je jedna potreba u stvari nastaviti rasti na sebi, raditi na sebi i boriti se protiv grijeha. Mislim, nitko od nas nije čist, niti završio taj boj. Zbog toga, s jedne strane, koliko crkva može biti majka, ona je i učiteljica i zbog toga jedna druga uloga je tu bitna. Sviđa mi se da je Papa progovorio o tome, da je zatražio oprost, iako to nije naravno vezano za njega osobno. Međutim, ni ona druga krajnost nije dobra, da se samo o tome priča, da ispada kao da su samo grijesi i slabosti ono što čine katoličku crkvu. Treba tu biti mudar i treba odvagnuti koliko o čemu govoriti, naravno ne ignorirati, ali opet ne davati zlu previše prostora. Da. Pa nije korektno reći za papu da se njega ne tiče osobno. On je papa, on je rimski biskup i svaka stvar se njega tiče. S druge strane, već Ivan Pavao II. U jubilejskoj godini 2000. kad je tražio oprost za sve stvari što u povijesti crkva je učinila, di skandalozno i neprihvatljivo i protiv ljubavi Božje i protiv poštovanja prema drugima, je baš su bile takve reakcije. Ali, ma zar moramo se mi uvijek ispričavati, pa nismo nikad čuli da se drugi ispričavaju i tako dalje, tako dalje. Mislim da nije pogriješio i neće nikad pogriješiti. Zato što ljubav sve prašta, sve trpi. Jednostavno, ne možemo se sakrivati između iza ideja, iza povijesti, iza tradicije, iza misli. Moramo biti konkretni sa svojim učenici. Pa stoga biti spremni i kad te neko opali na jednu stranu, da okreneš i drugu stranu. A s druge strane, da, u samom govoru ne možemo samo vraćati se na našu slabost, jer na neki način tu bi podcrtali možda i nepotrebno i nekorektno samo tu našu stranu. Kao da je samo važan grijeh i kao da je samo prisutan grijeh, a gdje je Božja milost? I to u stvari na neki način moglo bi pokazati i naš nedostatak vjere. Mnogo puta se govorilo, ali čini mi se da nikada nije dovoljno da ni Boga ni crkva ne osuđuje nikada čovjeka, već grijeh koji se čini. I time je zapravo na djelu beskrajno Božje milosrđe, jer učinio si grijeh, ali ja ti dajem ruku, izdigni se iz toga i idemo iz početka, idemo ponovno zajedno kao nov čovjek. Naravno, to je i smisao svega, jer kad se govori o ovim novim situacijama u svijetu koje danas sve više i više imaju prostora, mnogi često se kaže pa crkva je protiv homoseksualaca. To je apsolutno krivo. To je apsolutno krivo. Homoseksualac je moj brat kojem je Krist stavio blizu da ga ljubim. Možda, to je Papa opet rekao dobro u otvaranju sinode, crkva ima veliku odgovornost. Zašto? Zato što u prošlosti smo možda previše gledali taj normativni dio. Onako kako bi trebalo biti. A možda malo premalo konkretnog čovjeka i konkretni svijet. Iako crkva već 60 godina na tomu radi intenzivno, počevši od Vatikanskog koncila II. Ako razmislimo samo o Gaudium Spes, koje je novost donio. Zbog toga ja zaista vjerujem da je sa Papom Franjom ovo je sad jedan hod.
Možda ponekad nekomu se čini malo prebrzo, možda prejako, možda preintenzivno, ali mislim da je to ono što se govori, znači biti, čitati znakove vremena. Stoga ako smo otvoreni Duhu Svetomu, pustit ćemo da nas i Duh vodi i da prepoznajemo znakove vremena. Naše društvo je prepuno lijepih stvari, ali prepuno i poteškoća i slabosti. Ne možemo samo racionalno, normativno, moralno, ideološki napadati to, nego moramo biti Kristova prisutnost. Zbog toga ona ideja koju Papa Franjo nosi, da je crkva ništa druga nego jedna poljska bolnica, jeli, koja djeluje u teškim situaciji i koja djeluje trenutno, brat kad mi dođe i kaže me, boli me, pa neću mu ja reći, pa slušaj, neću razgovarati s njim, optuživati ga, vidi što si sam kriv, ja ću prvo djelovati. Prvo, zbog toga, evo, ove situacije koje se događaju danas, pa i vezano u sinodu samo, to je stav papin. Zbog toga nikad ne bih dozvolio da se o papi govori kao nekom liberalnom papi. Nije on liberalni papa. On je papa katoličke crkve. On je Kristov namjesnik. On je kršćanin. I zbog toga tako se ponaša. Drago mi da ste to spomenuli. Papa s jedne strane je veličan. Mnogi, evo, spomenuli ste liberali, ga uzdižu kao, evo, novog predvodnika, kao prvog namjesnika katoličke crkve koji im odgovara, koji će zagovarati njihovu stranu, da to tako kažem. A s druge strane, mnogi katolici ga optužuju da nije vjeran, da će iznevjeriti neke istine katoličke crkve. Međutim, sasvim sigurno nešto imaju u tome što je papa drugačijeg mentaliteta nego mi Europljani i malo ga teško pratimo, malo ga teško prihvaćamo takoga. Je, mi smo naučili jedan drugačiji skroz stil. Istina da Ivan Pavao II. Je bio izvan nekog okvira. Istina da i Ivan 23. i Pavlo VI. Koji su možda manje bili medijski prisutni, ali bili su stvarno posebni. Ovaj papa je skroz poseban. Jeli? Ako mi počnemo gledati to samo iz ljudskog gledišta, izgubit ćemo se. U stvari, već smo se izgubili. A to što mnogi protivnici katoličke crkve i katoličke vjere uzdižu papu kako bi napadali crkvu, to je jako zanimljiva činjenica. Ali opet bih rekao, nećemo ući u to. Svakako. Evo, ovih dana uistinu papa je puno na meti, posebno svjetovnih medija i zbog ove sinode. Međutim, pročitala sam jednu zanimljivu stvar koju da kako znamo, ali treba je podsjetiti. Poljski biskup je naglasio da jedini službeni dokumenti za po pitanju sinode su papin uvodni i zaključni govor te relacija sinodi, odnosno njezin konačni dokument, a sve ostalo nisu službena stajališta crkve. Dakle, sada se raspravlja. Još nema ništa nije niti promijenjeno, niti doneseno. Papa želi čuti kako diše crkva diljem svijeta. To smo vidjeli na izvanrednoj sinodi, kako se događalo i tim polemikama oko toga. Danas živimo u svijetu medija, tako da mnoge vijesti izlaze, a i ne bi trebali izaći. Evo, baš se govorilo o tih 13 kardinala koje je napisano pismo, privatno pismo papi, kako bi nešto njemu komunicirali. To, nažalost, izašlo vani i stvara pomutnju. Jer se onda interpretira, govori ovaj je za, ovaj je protiv, a od toga nema ništa. Svjedoče oni koji sudjeluju na sinodi da u stvari nema nikakvih podjela, niti napada, da je jako mirna atmosfera, jako lijepa atmosfera. Naravno da svako nosi sebe, nosi svoje, tako da od toga se ne može pobjeći. Sama sinoda ima savjetodavan način, znači što god oni napravili, to je savjet papi i crkvi, ništa više. Ali taj sinodalni način, to je ono što je crkva za njih, to je Benedikt XVI. Jako naglašavao i sam Papa Franjo, znači tu sinodivalnost, što je puno prisutnije u istočnoj crkvi kod pravoslavaca, naše braće pravoslavaca, nego kod nas. I očito katolička crkva želi ići više prema tomu. Znači, biskupi kada su zajedno, oni raspravljaju, razgovaraju i traže pravac. Spomenuli ste ovo pismo 13 kardinala, to je baš odjeknulo u posljednjih dana. Činjenica je da su se četvorica biskupa, odnosno četvorica kardinala, ogradila od tog pisma. Je li to istina ili nije istina? Dakle, i tu isto postoje vjerojatno stvari koje... Oni su se ogradili od činjenice da su time htjeli napasti papu ili kritizirati papu. Znači, oni nisu ni negirali, ni potvrdili da su potpisali pismo. Što na neki način će reći, ima istine. Ali apsolutno nisu htjeli da se postigne ono što se dogodilo. Znači da je, na neki način rekli su, evo, ovo je jedan novi Vatikan list. Jeli, još jedan put skandal, ono što se dogodilo sa Benediktom XVI. Da privatna korespondencija izađe u javnost. Kako bi naudilo papi, odnosno sinodi.
Između ostalog je bilo rečeno, odnosno pročelnik kongregacije za Bogoštolje je spomenuo da postoje dvije opasnosti koje prijete ovom svijetu u doba globalizacije. Kaže, diktatura neograničene slobode koja onda za posljedicu ima eutanaziju, abortus, propagiranje homoseksualnosti, čemu smo malo i govorili. I s druge strane, islamski fanatizam i terorizam koji tjera ljude na nekumane postupke koji lišavaju čovjeka svakog dostojanstva. Jel biste vi rekli da su to nekako dvije ključne opasnosti s kojima se danas suočavamo? Pa možemo reći da su stvari o kojima se više govori i priča. Ali ponavljam, ne trebamo dopustiti da pritisak medija javnog mnijenja tu utječe više nego evanđelje. I to je možda malo, kao ova ista sama sinoda, kao da najveći problem sinode su homoseksualni brakovi mogući ili neke neregularne situacije, razvedeni priče i tako dalje. To jesu problemi, to je bol crkve, to je situacija jer smo živo među ljudima, ali to nije tema glavna. Kao da obitelj ima samo taj problem. Mislim, ja poznajem 99% normalnih obitelji koji imaju normalne probleme, kako prehraniti obitelj svoju, kako odgojiti svoju djecu, za koje vrijednosti se boriti, to su pravi problemi. A ovo je malo više se dođe do izražaja i što rade novine, što rade mediji, to podcrtavaju, ili to je neka novost ili drugačiji pristup i onda nas malo to skandalizira. Ali ljubav Božja nas ne treba skandalizirati. Mislim, dobar Samarijanac šta radi? Te dobar Samarijanac nije bio ni svećenik, ni dolazio u crkvu. On je bio poganin, ali se brinuo, ali je prišao. I to je ono što Papa Franjo želi reći, pa na kraju krajeva ove godine imamo i godinu milosrđa. Baš zato, mislim, crkva je svjedok Bože ljubavi, Bože milosrđa. Ako nije to, što je? Što je? Možda u prošlosti smo malo previše gledali te vrijednosti, pravednosti i istine, što ne može, ljubav bez istine ne može zajedno, zaista gdje god je crkva mora biti dokaz Bože ljubavi. Svaki samostan, svaka župna zajednica, svaka kršćanska obitelj, svaki svećenik mora biti dokaz Bože ljubavi. Spomenuli ste probleme obitelji, upravo je i to ono o čemu sinoda želi govoriti. Kako pomoći obiteljima koji se nalaze pred teškim, pred možda i nesavladivim problemima? A činjenica je, poštovani gledatelji, da često puta kada imamo probleme u obitelji koje ne znamo riješiti, ne znamo ni kome se obratiti. Međutim, postoji rješenje, i na sinodi se razmatralo o tome da se što više potiče stvaranje biskupijskih centara, obiteljskih savjetovališta. Bogu hvala, Hrvatska ih ima, a priču o jednom zagrebačkom vam sada donosimo. Zanimanje i briga za bračni i obiteljski život u vrhu je poslanja crkve, a dio toga su i bračno-obiteljska savjetovališta. U Hrvatskoj ih je 19 i djeluju u okviru struktura obiteljskog pastorala ili biskupijskog karitasa. Njihovo nekako prvotni smisao zašto su ona osnovana da u skladu s naukom Katoličke crkve pomažu, pružaju potporu bračnim parovima, obiteljima, ali i pojedinim njezinim članovima kako bi zapravo nadvladali sve, čitav jedan spektar teškoća i problema s kojima se susreću u svome životu. Brakovi pred rastavom, teškoće u odgoju djece, neslaganje, nerazumijevanje, ovisnosti samo su neki od problema s kojima se može obratiti savjetovalištu. Probleme mi ne rješavamo, nego im pomažemo da riješe sami na način da im pokušamo posvijestiti, pokazati drugi kut gledanja i da im olakšamo teškoće. Dobrodošli su svi članovi obitelji, a svaki je savjet besplatan. Nikoga ne odbijamo, nego nam je uvjet da radimo dobro, da se unaprijed telefonom naruče. U savjetovalištima rade profesionalni djelatnici, stručni suradnici i brojni volonteri. Nastoji se pružiti cjelovita pomoć, a svrha je naravno očuvati obitelj. Da na neki način dobivaju za svoj život ono što im je najpotrebnije, a to je osnaživanje u svakom smislu, znači duhovnom, psihološkom, socijalnom smislu. Tako da vjerujem da su naši klijenti, što pokazuju zapravo kroz ove anonimne ankete, vrlo zadovoljni i da
da su na neki način njihova očekivanja ispunjena. Kod svojih evo 35 godina rada na različite načine s obitelji, da je zaista obitelj temelj društva i da obiteljima uvijek treba pomoći i u kvalitetnim odnosima i na sve druge načine. Mi, nažalost, u ovom trenutku u Hrvatskoj nemamo tu komponentu na razini našeg zakonodavstva zaštite braka kao temelja obitelji. Tako da evo, nadamo se da neće crkva ostati usamljena u toj ponudi, nego da će se i društvene strukture prepoznati važnost zaštite i očuvanja, njegovanja braka i obitelji, ne samo radi njih samih, nego i radi općega dobra, radi prosperiteta čitavog društva. S obzirom na sve veće potrebe za savjetovanjem, potrebno je i proširivanje ove karitativne usluge. I postoje primjeri u svijetu gdje se već dio problema rješava na razini župa, na razini obiteljskih zajednica i osposobljenih bračnih parova za tu prvu razinu. Evo, to je nešto o čemu se može razmišljati u budućnosti, jer se pokazalo da su ta iskustva vrlo pozitivne učinke imala u drugim zemljama. Sve informacije mogu se pronaći na internetskim stranicama Ureda Hrvatske biskupske konferencije za obitelj. Ako trebate pomoć, potražite ju. Obitelj je vrijedna toga. Evo, don Mihovili, vidjeli smo prilog. To je jedno predstavljanje obiteljskog savjetovališta u Zagrebu koje je Caritasovo. Međutim, diljem Lijepe naše postoje obiteljska savjetovališta. Ljudi često puta ni ne znaju da se mogu nekome obratiti i da ondje mogu dobiti pomoć. Jeste li vi možda u svom pastoralu imali priliku poslati nekoga u obiteljsko savjetovalište na razgovor? A jesam, imao sam, bio sam župnik par godina, 3 godine i susreo se sa puno obitelji u poteškoći. I nekima su savjetovališta baš bila velika pomoć, jer zaista nekad osobe ne znaju komu se obratiti. Evo, još jednu stvar bih podcrtao, postoji jako puno obitelji, kršćanskih obitelji koji pomažu drugim obiteljima. Oni su dobili tu neku dozvolu, neku instrukciju, ali to rade i to je jako lijepa stvar. Jeli? I isto tako često se obrate se i svećenicima za razgovor. Kad to obitelj učini, znači da zaista ima i vjere i čežnje, I želje da se spasi ta obitelj i da se spasi brak ili da se nekako načemo, da se nekako načemo približimo. Dvije stvari su bile raspravljene i na izvanrednoj sinodi, odnosno bile su naglašene kao potreba, a to je priprema za brak, dakle samih budućih supružnika, a drugo je pastoral obitelji koje već postoje, obiteljske zajednice. Čini mi se da tu još ima prostora rada u pastoralu. I nekako, posebno ove mlade obitelji, dakle to su mladi ljudi s kojima i vi sad intenzivno radite, koji su bili angažirani u crkvi na svim područjima, sklopili su svoje obitelji i sad imaju malu djecu i osjećaju da ne pripadaju više nigdje. Mislim da opća crkva, a napose Hrvatska crkva, trebala bi ozbiljno razmisliti o pripremi za brak. Mislim da to u ovom trenutku je apsolutno nedostatno i zaista imamo veliku odgovornost u svemu tomu. Jer to se radi malo automatski i često birokratski, ispuniti neke obaveze koje imamo i često ne dolazimo u kontakt sa osobama kako treba i to je možda prekratki period i tu bi trebali zaista se upoznati s time. S druge strane, opća je činjenica da mnogi mladi, većinom mladih, nakon krizme napusti jedan hod kateheze, liturgije i života u crkvi. Oni se pojave na našim vratima za pripravu za brak. Imamo tih 10 godina gdje su bili gdje? Nigdje. Duhovni hod, formatski hod, liturgijski hod je nedostajao. I zbog toga, samo kad dođu, ja upisati ih na neku knjižicu i reći napravi to, donesi mi te dokumente, ispitati ga, reći mu sadržaj, upozorite ga na moguće opasnosti, nije dovoljno. Treba puno više. I zbog toga zaista mislim ako crkva će napraviti nešto velikoga u ovom pogledu, zaista je provjeriti i napraviti iz početka tu pripravu za sakrament braka. Jer mnogi supružnici dolaze do samog vjenčanja i samog braka u stvari nespremni, nesvjesni. I zbog toga često se događa u stvari da oni su ušli u brak, a da nisu u stvari znali o čemu se radi. Često mi se dogodi da tek kad se nešto dogodi, ljudi kažu joj da sam to znao, ja ne bih tako. A i druga činjenica je da često element vjere u samom sklapanju crkvenog braka često je sekundaran. O čemu onda govorimo?
Papa je danas u katehezi dao posebno mjesto djeci, odnosno odnosu roditelja prema svojoj djeci. I Isus je, to smo govorili nakon pročitanog evanđelja, Isus je ponovno uzdigao dijete na ono mjesto koje mu pripada. Međutim, Isus je uzdigao i ženu na jedno mjesto koje do tada nije bilo ženino mjesto. I o tome se raspravlja u sinodi. Kanadski biskup je imao zanimljiv prijedlog da bi se možda trebala razmotriti mogućnost zaređivanja žena za đakone, ne za svećenike, ali za đakone. Danas postoje trajni đakoni, dakle osobe koje su i u braku, imaju svoje obitelji, ali su dio svećeničkog reda, znači primili su trajni đakonat. Što mislite o tome da se i ženama eventualno kroz budućnost dopusti tako nešto, jer bi se to kosilo sa učiteljstvom crkve? To bi možda Sveti Pavo imao što reći. On baš ne bi se složio, mislim, s time. Ali imamo dokaza u Svetom pismu da su postale đakonice. E sada, što su oni zaista bile? Jesu bili u istom rangu kao i đakoni muški? Ne bih znao reći. U svakom slučaju, bilo je žena koje su pomagale crkvi, apostolima, učenicima, u službi pomaganja siromasima i bolesnima. Zbog toga, načelno, bez obzira na ime, ne ime, tu stvar je samo zaređivanje, nezaređivanje, sigurno žena treba veće mjesto prisutnosti, vidljivosti u samoj crkvi, ali ne možemo to stavljati na nivo svećenika nikada. Evo, Papa je bio prilično jasan u svojoj katehezi, zato se puno ni ne osvrćemo na ono što je govorio. Mislim da nema tu još puno stvari za dodat, da naravno imam još neke stvari, ali voljela bih, kad vas već imamo priliku u studiju, iskoristiti za ova neka druga pitanja koja se sasvim sigurno našim vjernicima postavlja dok čitaju izvještaje medijske sa same sinode. Između ostalog, evo, sinoda će progovoriti o definiciji obitelji, jer danas mnogi žele definirati obitelj po svojim nekim kriterijima, svojim nekim načelima, ali i definiciji braka. I sad se tu suprotstavljaju dva mišljenja, ono Mojsijevo i otpusna pisma, koja, evo, je Mojsije bio prisiljen zbog duha vremena, i ono Isusovo koje kaže: zbog tvrdoće srca vašega dopustio vam Mojsije otpustiti žene, ali od početka ne bijaše tako. Ta nerazješivost, vi ste spomenuli, a to su spomenuli i biskupi, to nije najvažnija tema crkve, ali sasvim sigurno jest tema o kojoj se razgovara i na ovoj sinodi, odnosno što učiniti s onima, kako im pastoralno se približiti, koji su sklopili drugi civilni brak. Da, to je jedan pastoralni veliki problem u cijelom svijetu, napose u zapadnom svijetu. Zbog toga razumijem biskupe zapadne crkve koji se suočavaju sa velikim brojem kršćana kojima se dogodila ta situacija da se crkveni brak jednostavno raspao i razišao i da su mnogi stupili u drugi brak. Crkva nema problema što se tiče, ajmo reći, odvajanja. Znači, to još uvijek je regularna situacija. Problem je kada se stupa u novi civilni brak koji crkva ne priznaje, ali suživot sa nekim koji ti nije muž, odnosno žena, jednostavno znači čini tebe da živiš u jednom kontinuiranom stanju grijeha. Iz toga idemo prema toj situaciji da nije moguće pristupanje sakramentima, odnosno pričešivanje, odnosno ispovjedanje. S jedne strane, to je jako jasno da sami biskupi pokušavaju tomu pristupiti pastoralno, jer to je briga. Ali, s druge strane, ne možemo izgubiti ni ono što je depozit vjere, znači ono što nam je vjera naslijedila. Znači, mi nemamo pravo mijenjati vjeru zbog neke situacije koja se sada događa u našem društvu. Naime, afrički biskupi su optužili malo zapadnoevropske biskupe da u stvari čine ono što je suprotno od same tradicije crkve, da crkva i kršćanstvo gdje god je dolazilo, ono je mijenjalo kulturu. Ono se ukulturiralo u kulturu, ali je mijenjalo mentalitet i ono što je bilo pogansko i nekršćansko, ne Kristovo. Jeli? A danas u Europi se događa suprotno. Znači, crkva se pokušava prilagoditi kulturi kojoj živi. I to zaista je jako zanimljiva opaska, pogotovo ako kažu Afrikanci koji su u stvari primili vjeru od Europljana. I danas kažu ne. I Afrika crkva koja dan danas još uvijek bori sa animizmom, sa mentalitetom koji je jako težak. Afrika crkva ima veliki poteškoća sa formiranjem svećenika koji često ne izdrže
dugotrajno ili često preuzimaju neke logike koje nisu kršćanske, nego više plemenske. I zbog toga zanimljiv je taj apel prema zapadnoevropskim biskupima. Spomenuli ste taj pritisak na neki način zapadne crkve i ona je pritisnuta pa onda vrši pritisak na sam vrh katoličke crkve. Pročitala sam negdje zanimljivo mišljenje, zanimljiv stav da se u crkvi događa jedan raskol koji je više psihološki nego eklezijalni, odnosno jedna potreba odstupanja od učiteljstva, od autoriteta zapravo učiteljstva crkve i nametanja svog načina razmišljanja i te baš inkulturacije na krivi način koji spominjete. Da, to je ono što se trenutno događa i kako će crkva se nositi s time, to ćemo tek vidjeti. Sigurno ovo veliko otvaranje pape daje mnogima nadu i možda čak i ponekad i pogrešan pristup jer se krivo čita papu, u stvari krivo se razumije, jer papa nikad nije stao ni na lijevu ni na desnu stranu. Papa nikad nije stao ni na konzervativnu ni liberalnu stranu. Nikada. Nikada. On samo što je rekao, razmišljajmo i razgovarajmo otvoreno. Recimo jedni drugima stvari. Ali tražimo i svi tražimo vjernost evanđelju i Kristu. Ništa drugo. Prisvajaju ga sebi. Kad ste spomenuli afričke biskupe, evo, između ostalog, afrički biskupi su na sinodi istaknuli da je njima veliki, veliki problem siromaštvo. Mi to često puta zaboravljamo kada su misijske nedjelje kao ova predstojeća koja je pred nama, onda se možda malo i podsjetimo. Samo bih voljela jednu stvar, evo, baš u Splitu kod vas postoji udruga Zdenac koja osigurava školarinu školarcima i 100 eura je dovoljno za jednog školarca za cijelu školsku godinu i za obroke i za hranu, za školski pribor, za sve. 100 eura. Da. Dakle, to su smiješne svote za nas, za europski, pa i američki narod, a u Africi to jako puno znači. Kako, evo, taj nesrazmjer bogatstva i siromaštva pobijediti? Često puta mi zapravo ne primjećujemo ni čovjeka pored sebe koji je siromašan, a kamoli nekog Afrikanca koji je toliko daleko. Pa mislim da općenito taj misijski duh u našoj Hrvatskoj crkvi je malo zastao. I možda je malo previše, nekad ga rješavamo idealno sa crncima u Africi, ali trebali bismo početi od onoga što znači biti misionar. To znači navještati Isusa i svjedočiti Isusa. Zbog toga ti koji radiš u jednom poduzeću ili koji si u školi i koji si u kafiću, ti si misionar zapravo. A siromaha, kao što kaže Sveto pismo, bit će uvijek i ima ih. I onaj moj bližnji, onaj koji je blizu mene, mene pita, od mene traži neki odgovor, neki pogled, neku brigu. Najveći grijeh današnjih vremena je indiferentnost. Znači, ne nešto super negativno, super, nego indiferentnost. Znači, kad mi je sve jedno. Kad nemam srca, kad sam bez srca u svom tomu. Svakako crkva treba nastaviti biti otvorena i brižnja. Kada i prema komu? Evo ova situacija sa izbjeglicama, često se kaže, jutro sam slušao na radiju, kaže, je li u redu pomagati njima koji su islam, koji donose islam ovdje, gdje ima terorizma i tako dalje. Ja sam siguran da ima svega toga i da će biti toga. Ali je li to put da mi ne pomognemo bratu koji je sad pored mene? Kaže, ko da jednu čašu vode bližnjemu, najmanjemu, dao je meni čašu vode. Evo tu je to evanđelje. Pa da, Isus na kraju krajeva nije nas pozvao da budemo dobri samo prema onima istomičnicima, prema onima, nego i sam je pokazao primjerima. On je prvo išao onima koji su pogani, koji su grešni, koji su slabi, koji su bolesni, koji su na rubu društva. To je pokazao svojim primjerom da tako moramo činiti mi. No, papa čita apel, pa ćemo ga prevesti. Giornata mondiale del rifiuto della miseria. Sljedeće subote, 17. listopada, bit će dan, svjetski dan odbijanja mizerije, siromaštva. Ovaj dan će se učiniti da bismo se potrudili svi eliminirati ekstremno siromaštvo i diskriminaciju, da bi osigurali svakomu njegove temeljne prava. Svi smo pozvani da činimo po ovoj nakani kako bi ljubav Kristova došla prema svim braćim i sestrama, pogotovo najsiromašnijima. Bili smo puno toga govorili, posebno o tome da pokušavaju papu iskoristiti i oni lijevi, i oni desni, i oni liberalni, i oni konzervativni, možda za neke ciljeve koji nisu uvijek plemeniti. Ali voljela bih evo našim gledateljima objasniti konkretno ulogu pape. Odnosno, evo, svi znamo da je poglavar katoličke crkve. Vi ste rekli i sami da se naziva rimskim biskupom.
koja je njegova konkretna uloga, odnosno što papa može, a što papa ne može? Dobro, ovu ulogu bi mogli gledati kroz povijesni kontekst koji se često i mijenjao, jeli. Ali ako idemo od same ideje, znači kada Petar prima od Isusa poslanje, znači to je onaj koji jednostavno je povjeren su ključevi crkve, jeli. I koji je povjeren da vodi crkvu. Često sveti pisci kažu da rimska crkva predsjeda cijelom crkvom u ljubavi, jeli. I zanimljivo je to što u ovih godina zadnjih 15-20 godina tražimo jedno približavanje sa pravoslavnom crkvom baš po tom pogledu. Jer jedan od razloga zbog čega smo se i udaljali je pogled na ulogu samog pape. Papa je taj koji vodi crkvu, koji je Kristov namjesnik, koji predstavlja Krista na zemlji, ali ga vodi u ljubavi i toj sinodalnosti. S druge strane imamo i dogmu po kojoj papa je nepogrešiv kada uči ex katedra, znači kada on uči o vjeri. Jeli? Ali to su jako rijetki trenuci kad će papa tako istupiti. I obično će istupiti tako nakon što se konzultirao i razgovarao sa svim biskupima na svijetu. Vratimo se sad malo na katehezu. Bili smo govorili o djeci kao o duhovnim bićima koje su neokaljani ovim našim grijesima i našom grešnošću, pa možda su i malo šire, malo veće duhovne oči. Papa je rekao da su roditelji oni koji nose tu iskru Božje ljubavi i dužni su je predati svoje djeci. Ali o tome ćemo nakon pjevane molitve Oče naša na latinskom jeziku. Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Domine vobiscum. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Sit nomen Domini benedictum. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodinu, koji je stvorio nebo i zemlju. Osvoje svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Ovim papinim blagoslovom završava zapravo službeni dio opće audijencije na Trgu Svetoga Petra. Papa se malo i požurio, vjerojatno želi pozdraviti one koji su u dvorani Pavla VI, to je spomenuo da zbog vremena i zbog bolesti i da, tamo 700 bolesnika. Tako je. Evo, počeli smo o djeci, pa da završimo misao, dakle, odnosno o odgovornosti roditelja da prenesu tu iskru Božje ljubavi na svoju djecu. Pa evo, baš taj citat papin podsjetio me na pjesmu nad pjesmama. U toj ljubavnoj pjesmi koja govori o ljubavi između Boga i njegovog naroda, ili kako smo kasnije pročitali, to između ljubavi Kristove prema crkvi, samo jedan put se spominje ime Božje. Kad se govori o iskri Božje ljubavi. Zbog toga to je nešto što možda nije toliko racionalno svjesno, jeli? Ali ta Božja ljubav je u našem srcu i svaki čovjek nosi to božanstvo u svome srcu. I mi u stvari osjećamo jednu nostalgiju za nebom, za vječnošću, za puninom, za ljubavlju, za iskrenosti, za slobodom, za životom, što je Bog stavio u nas. I zbog toga grijeh to može načeti, naše iskustvo to može zamagliti, ali jednostavno to što je Bože u nama jednostavno vapi i želi izaći vani. I zbog toga mladi čovjek, dijete, ima taj osjećaj, te osjetila puno bolje od naš starijih. Zašto? Zato što mi kroz godine smo se navikli, odnosno sakrili, odnosno napravili neki kompromis sa grijehom. A zbog toga i Sveto pismo kaže uvijek jako jasno da što si stariji, u stvari imaš više grijeha, a ne obrnuto kako mi danas u mentalitetu mislimo da mladi imaju puno grijeha, jer ne, baš obrnuto.
na što smo i stariji i nekako što više grijeha činimo, to se grijeh na grijeh zapravo. Tako kad je. Damo prostora neprijatelju, onda je to tako. Ma htjela sam još jednu stvar pitati iz Matejeva evanđelja kada kaže Isus da anđeli, njihovi anđeli od djece gledaju Boga licem u lice, a naši anđeli... Da, vjerujem svaki, ali možda Isus to želi postaviti na poseban način, pazi čovječe što radiš, jer oni su ipak bliže Bogu. Bog, to je evanđelje, to je radosna vijest. Bog na poseban način je blizak siromasima, odbačenima, dalekima, na poseban način. Zašto? Zato što oni nemaju već na ovom svijetu. I zbog toga Bog zaista gleda sa svojim blagoslovnim ljubavlju oni koji trpe, oni koji su bolesni, oni koji su odbačeni, oni koji su neshvaćeni. Njima je bliži. I zbog toga i danas crkva, ako treba nekoga preferirati, treba preferirati siromahe, daleke, nezaštićene. To je poslanje crkve, jer crkva to čini po uzoru na našeg Gospodina. I za kraj, evo, još jedan put, svaki put potičemo, ali neka bude i ovaj put poticaj ljudima da mole za sinodu, da mole za svoje pastire, za svoje svećenike, za svoje biskupe, za papu Franju. Mi smo uvijek u onoj napasti da mi to racionalno ili sa razgovorom riješimo, ali zaista jedini dobar stav za katolika je kroz molitvu. Jer na taj način Duh Sveti će i meni nešto reći. Možda neće promijeniti tamo nešto, jeli, ali će promijeniti u mom srcu. Jer u stvari mi smo uvijek potrebni obraćenja, kontinuiranog obraćenja. I roditelji, molite za svoju djecu. Don Mihovelje, bilo mi je uistinu zadovoljstvo. Hvala vam lijepa što ste bili danas s nama. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala lijepa i vama. Nadam se da se vidimo i iduće srijede, a do tada neka vas prati obilje Božjega blagoslova. Doviđenja. Svjetlo vjere sjalo je kroz ljeta i pisalo povijest kroz to.